Ako ste se našli u situaciji u kojoj trebate prepisati tekst iz knjige, a to vam se stvarno ne da, imamo program za vas. Zove se FreeOCR, a on će na skeniranoj stranici prepoznati riječi te ih prepisati, to jest dati vam ih u formi u kojoj ih možete obrađivati. Link za download programa se nalazi ispod videa, a evo kako on funkcionira. Nakon što ste ga instalirali, imate opcije skeniranja, otvaranja slike ili PDF-a. Ja ću otvoriti sliku i kliknuti na Start OCR. Program će prepoznati tekst i prepisati ga u desni okvir. Cijeli tekst mogu kopirati ili ga odmah uređivati u Wordu. Jedina mana programa je što prepoznaje samo engleske riječi, tako da će imati problema sa prevođenjem hrvatskih riječi, no vjerujem da će vam i unatoč tome olakšati prepisivanje.